Dobar dan, lijep pozdrav svim učenicima šestog razreda. Moje ime je Jasmina Šarć, ja ću biti vaš predavač za današnju nastavnu jedinicu. Vaša današnja nastavna jedinica zove su mješaviti brojevi, proširivanje i skraćivanje razlomaka i upoređivanje razlomaka, ponavljanje gradiva. Vi ste do sada radili sa vašim nastavnicima sve ove oblasti. Kroz par primjera svakog od ovih oblasti ćemo mi da ponovimo gradivo koje ste vi radili do sada. Ajde, počnemo. Prvi zadatak kaže mješovite brojeve pretvoriti u nepravi razlomke. Prije nek što uradim ovaj zadatak, malo ćemo ponoviti o razlomcima općenito, odnosno koje to vrste razlomaka imamo. Razlomci mogu biti pravi i nepravi razlomci. Pravi razlomci su oni razlomci kod kojih je brojnik manji od nazivnika, a nepravi razlomci su oni razlomci kod kojih je brojnik veći od nazivnika. Svaki nepravi razlomak se može pretvoriti u mješoviti broj. I obrnuto, svaki mješoviti broj se može pretvoriti u nepravi razlomak. Na koji način ćemo mi sada da pretvorimo ovaj mješoviti broj u razlomak? Znači, 2,3. Znači, uvijek sebi možete odmah nazivnik ostaviti isti. Znači, peticu prepišem. Pa pravimo slovo V. Znači, 2 puta 5 plus 3. Znači, cijelo puta nazivnik plus broj. Pa kažemo, 2 puta 5 je 10 plus 3 je 13. I eto, mi smo od mješovitog broja dobili nepravi razlomak. Pa hajde vidimo još jedan primjer pomoću kojeg ćemo prikazati. 2,5 i 2/7. Na isti način, to je jednako, sedmicu prepišemo, 5 puta 7 je 35 i plus 2 je 37. Eto, to je to što se tiče pretvaranja mješovitog broja u nepravi razlomak. Hajde sad da vidimo kako ćemo obrnuti, kako da pretvorimo nepravi razlomak u mješoviti broj. Znači, zadatak broj 2 kaže nepravi razlomke napisati u obliku mješovitog broja. Pa hajde pod A. 2/3. Evo ovako, kad kažemo 2/3, to u stvari, pošto je razlomačka crta, računska operacija dijeljenja, 23 dijelimo sa 8. I kažemo koliko puta se osmica cijela sadrži u 23. To je naravno 2 puta, tako. 8 puta 2 je 16, do 23 je ostalo 7/8. E sad, naravno, oni koji ne mogu na pamet, šta će uraditi? Podijelit će 23 podijeljeno na 8. Pa kažemo koliko puta može? Može 2 puta. 2 puta 8 je 16 i ostatka ostani 7. I vidimo 2,7. Pa ajde vidimo još jedan primjer ovakav. 49 podijeliti na 16, pa kažemo 49 podijeliti na 16 može 3 puta. 3 puta 16 je 48 i ostatka ostani 1. Pa to je u stvari 3,1/16. To je to što se tiče pretvaranja mješovitog broja u nepravi razlomak i pretvaranje nepravog razlomka u mješoviti broj. Sada ćemo se malo pozabaviti proširivanjem i skraćivanjem razlomaka. Znamo da svaki razlomak je moguće proširiti sa nekim brojem. Kako vršimo proširivanje razlomaka? Proširivanje razlomaka vršimo na taj način da i brojnik i nazivnik tog razlomka pomnožimo sa nekim brojem. A skraćivanje je suprotna računska radnja od proširivanje, znači skratiti razlomak, znači podijeliti i brojnik i nazivnik nekog razlomka sa nekim brojem.
Svaki razlomak je moguće proširiti, međutim svaki razlomak nije moguće skratiti. Postoje skrativi i neskrativi razlomci. Pa ćemo malo da vidimo o tome u par primjera. Zadatak kaže ovako. Proširiti razlomak 2/5 sa pod A 3, pod B 5. Pa hajde vidimo, pod A. Ako hoću da proširim razlomak 2/5 sa 3, na osnovu definicije koju sam malo prije rekla, to znači da trebam i brojnik i nazivnik da pomnožim sa brojem 3. Pa napišete slobodno razlomak 2/5. Postoje razni način na koji možemo ovo da proširimo. Neki od njih, evo, 2/5 prepišem, pa kažem i brojnik i nazivnik pomnožim sa 3. I dobijem šta? 2 puta 3 je 6, 5 puta 3 je 15. Što znači da je 2/5 prošireno sa 3, daje razlomak 6/15. Ili možete i ovako. 2/5 kaže, pomnožim sa 3. I šta dobijem? Dobijem 2 puta 3 je 6 ili 5 puta 3 je 15. Eto, znači možete raditi na bilo koji način. Na isti način, evo, možemo raditi i zadatak pod B. Znači, ako hoću 2/5 da pomnožim sa 5, evo, 2/5 puta 5 puta 5, to je 10/25. Četvrti zadatak kaže skratiti razlomke. Pa pod A 6/8, pod B 24/50 i pod C 72/54. Pa krenut ćemo redom. Pod A 6/8. Da bismo mi skratili razlomak 6/8, trebamo naći najveći zajednički djelac za ta dva broja. Možete naravno to na pamet, ali nema potrebe. Najveći zajednički djelac tražimo D za 6 i 8 je jednako po šemi 6, 8. Tražimo brojeve koji su nam djeljivi i sa 6 i sa 8. Iza crte uvijek pišete proste brojeve i trudite se da uvijek krenete od najmanjeg prostog broja pa vidite da li u stvari se može podijeliti. Za 6 i 8 oba su parna pa oba broja možemo podijeliti sa brojem 2. 6 podijeljeno na 2 je 3, 8 podijeljeno na 2 je 4. I sad pogledamo, da li 3 i 4 imaju zajednički djelac? Znači vidimo da nema i mi smo s tim završili. Znači najveći zajednički djelac za 6 i 8 je broj 2. Kako ćemo ja skratiti ovu 6/8? Imate dva načina. Jedan od njih je isto kao što smo radili proširivanje. Samo dijelimo sa brojem 2. Znači dijelite sa tim najvećim zajedničkim dijeliocem koji ste dobili. Pa dobijete da je tu 6 podijeljeno na 2 je 3, 8 podijeljeno na 2 je 4. I vidite u stvari da taj rezultat koji vi dobijete vam je u stvari, evo ovdje, 3 i 4. Možete i na ovaj način. Sama riječ kaže skratiti, znači kratiti, prekrižite. Prekrižim broj 6 i kažem 6 podijeli na 2 je 3, pa prekrižim 8. 8 dijelim, znači sa najvećim zajedničkim djelovcem i dobijem 4. I rezultat je 3/4. Ajmo sad zadatak pod B. 24/50. Pa kažem, tražim najveći zajednički djelac za 24 i 50. 24, 50, uspravna crta. Obzirom da su oba broja parna, opet krenut ćemo od broja 2. Pa kažemo, 24 podijeli na 2 je 12, 50 podijeli na 2 je 25. Dobili smo brojeve 12 i 25. Dalje dijeljenje nije moguće. Znači 12 i 25
su uzajamno proste, znači nemaju zajedničkog djelaca. Pa opet imamo da nam je najveći zajednički djelac broj 2. Ajmo. Pa kažemo 24 podijeljeno na 2, 50 podijeljeno na 2. I 24 podijeljeno na 2 je 12, 50 podijeljeno na 2 je 25. I vidite 12, 25. I za kraj C. Pa kažemo, najveći zajednički djelac za 72 i 54. Oba broja su parna, krenut ćemo sa brojem 2. 72 podijeljeno na 2 je 36. 54 podijeljeno na 2 je 27. Više 2 ne može. Ali zato 36 i 27 su oba broja djeljiva sa 3. Pa kažemo, 36 podijeljeno na 3 je 12. 27 podijeljeno na 3 je 9. Dobili smo brojeve 12 i 9. Opet bi mogli oba broja podijeliti sa 3. 12 podijeljeno na 3 je 4. 9 podijeljeno na 3 je 3. Dobijemo brojeve 4 i 3 koji nemaju zajednički djelaca. Pa da vidimo sad koliki će u stvari da bude najveći zajednički djelac. Najveći zajednički djelac će biti proizvod brojeva koji vam se nalaze iza crte. Znači 2 puta 3 puta 3 to je 2 puta 3, 6 puta 3 je 18. Znači najveći zajednički djelac za brojeve 72 i 54 je 18. Dakle, dijelit ćemo 72 sa 18 i 54 sa 18. I dobit ćemo ove brojeve ovdje kad podijelite koji su vam na kraju ostali. Eto. Peti zadatak kaže ovako. Uporediti date i razlike. Prije nego što napišem zadatak, malo ćemo ponoviti kako u stvari mi upoređujemo razlomke. Dakle, možemo upoređivati razlomke tako što posmatramo njihove nazivnike i tako što posmatramo njihove brojnike. Ako imamo dva razlomka koji imaju iste nazivnike, onda naravno gledamo njihove brojnike. Onaj razlomak čiji je brojnik manji, taj razlomak će biti manji ukoliko su njihovi nazivnici jednaki. A ukoliko imate dva razlomka sa jednakim brojnicima, onda posmatrate njihove nazivnike. Ako je kod razlomka gdje su im brojnici jednaki, nazivnik manji, onda će taj razlomak biti veći. I na kraju imat ćete razlomke gdje nemate ništa isto, ti ćemo razlomke raditi tako što ćemo ih svesti na ono što znamo. Odnosno, svest ćemo ih tako da imaju iste brojnike ili iste nazivnike. Pa kaže zadatak 2 petnaestine i 7 petnaestina. Drugi zadatak kaže 3 osmine i 3 dvanaestine. 2 sedmine i 5 devetina. I pod D 2 trećine i 5 šestina. E sad, prvi primjer kaže 2 petnaestine i 7 petnaestina. To odmah možemo uporediti ova dva razlomka na osnovu definicije, koja kaže ukoliko su nazivnici jednaki, gledamo brojnike. Onaj razlomak kod kojeg je brojnik manji, taj razlomak će biti manji. Obzirom da je 2 manji od 7, tada će i 2 kroz 15 biti manji od 7 kroz 15. Pod B, 3 osmine i 3 dvanaestine. To vam je primjer gdje imate brojnike jednake, a nazivnike različite. Pa kaže 3 osmine i 3 dvanaestine. Definicija kaže onaj razlomak koji ima jednake brojnike veći je onaj nazivnik koji ima manji brojnik. Što znači da će 3 osmine biti veće od 3 dvanaestina. To vam je najlakše raditi u školi. Ja to radim sa novcem. Kaže 3 marke
podijeli na 8 dijelova i 3 marke podijeli na 12 dijelova. Ko će dobiti više novca? I normalno, odmah oni znaju da je to ovi koji dijele na 8, odnosno koji dijele na manje dijelova. E sad, pod C zadatak kaže 2/7 i 5/9. Ovdje nemamo ništa isto. Znači, šta moramo uraditi? Moramo napraviti da imamo jednake brojnike ili jednake nazivnike. Naravno, uvijek uzmamo ono što nam je lakše. Lakše mi je koristiti ovako kad su mi nazivnici jednaki pa da uporedim brojnike. Pa šta ću uraditi? Ja ću sad tražiti najmanji zajednički sadržalac za ova dva nazivnika koja imam. To je broj 7 i broj 9. 7,9, uspravna crta. Pa ćemo ovim da ponovimo i najmanji zajednički sadržalac. Iza crte rekli smo da pišemo proste brojeve i možemo uvijek krenuti od najmanjeg. Obzirom da su 7 i 9 uzajamno proste, znači oni nemaju zajedničkog djelioca, pa možemo krenuti od broja 3, pošto je broj 9 dijeljiv sa brojem 3. 7 podijeljeno na 3 ne može, pa ćemo to da prepišemo. 9 podijeljeno na 3 je 3. Sad imamo brojeve 7 i 3. Pa naravno, opet možemo uzeti broj 3. 7 podijeljeno na 3 ne može, prepišemo. 3 podijeljeno na 3 je 1. S tim smo završili. I na kraju nam je ostao broj 7. 7 podijeljeno na 7 je 1. Kako ćemo dobiti S? Tako što pomnožimo brojeve iza crte. 3 puta 3, 9 puta 7, 63. E, šta ćemo sada uraditi? Sad ćemo da svaki od ovih razlomaka proširimo sa ovim brojem jednako. Ajde ovako ćemo. 2/7 puta. Trebam da dobijem 63. Znači, 7 sa kojim brojem trebam pomnožiti da dobijem 63? To je naravno broj 9. Ako sam pomnožila nazivnik sa 9, moram pomnožiti i brojnik. Pa dobijem 2 puta 9 je 18. Na isti način ćemo da uradimo i 5/9 puta. E sad, trebam opet da dobijem 63. Znači, sa kojim brojem trebam pomnožiti 9 da dobijem 63? To je broj 7. 5 puta 7 je 35. I sad ću da uporedim ova dva broja. 18/63 u odnosu na 35/63. To znam uporediti. Radili smo pod A. Znači, 18 je manje od 35, pa će i razlomak 18/63 biti manji od 35/63. Vratimo se. Šta smo imali ovdje? 18/63 je naš razlomak 2/7, a 35/63 je naš razlomak 5/9. Dobili smo da je 2/7 manje od 5/9. Pogrešno smo prepisali zadatak, pa ćemo samo, znači, 2/3 i 5/6. Pa kažem, tražimo najmanji zajednički sadržalac za 3, 6. Zajednički sadržalac možemo, zapravo imamo 3, 6, možemo krenuti sa brojem 3 i sa brojem 2, znači sasvim je sve jedno. Ajde, evo, krenut ćemo od najmanjeg. 3 podijeljeno na 2 je 3, znači prepiše se pošto se ne može podijeliti. 6 podijeljeno na 2 je 3. I pošto sad imate dvije trojke, 3 podijeljeno na 3 je 1 i 3 podijeljeno na 3 je 1. Što znači, najmanji zajednički sadržalac je broj 6. Na isti način ćemo oba razlomka, ukoliko je potrebno, naravno, da proširimo da bi dobili nazivnik 6 sa brojem 2 i dobijemo 4/6. Obzirom da je ovdje 5/6, znači nije potrebno proširivanje, samo ćemo, znači, da napravimo sada odnos 4/6 u odnosu na 5/6 je manji. Vratimo, 4/6 su 2/3, je manji od 5/6. I to bi bilo to.